sjednicu predsjedništva, sjednicu Nacionalnog odbora. Analizirali smo rezultate parlamentarnih izbora koji su održani 17. travnja. Izraženo je veliko zadovoljstvo još jednom trećom uzastopnom uvjerljivom pobjedom Hrvatske demokratske zajednice i naših političkih partnera, gdje smo ovaj puta osvojili 61 mandat, nešto manje od 35% glasova. To je u kontekstu da je to treći put za redom, u kontekstu flagrantnog kršenja Ustava od strane Milanovića i onih koji ga podupiru u proteklih više od mjesec dana. Sjajan uspjeh s obzirom na visoku izlaznost koja je bila 62,5%. HDZ je kao i na prošlim izborima pobjedio u 9 od 11 izbornih jedinica, dakle pobjedili smo u prvoj, u drugoj, u četvrtoj, u petoj, u šestoj, u sedmoj, u devetoj, u desetoj, u 11. izbornoj jedinici. Nismo pobjedili u trećoj i u osmoj izbornoj jedinici, s tim da je rezultat 6-5 između nas i SDP-a bio identičan kao i 2020. A u osmoj smo ponovno osvojili 4 mandata, najviše drugi put za redom, kao što je to bilo 2020. godine. S obzirom da je bilo nešto veća izlaznost, tamo gdje smo zadnji put osvajali po 8 mandata, sad smo osvojili po 7 mandata. Dogovorili smo da će HDZ, kad god bude sazvana sjednica nova konstituirajuća budućega saziva Hrvatskog sabora, za predsjednika Hrvatskog sabora ponovno predložiti Gordana Jandrokovića, dakle i dosadašnjega predsjednika. On je dobio punu potporu i predsjedništva i Nacionalnog odbora. Uvjereni smo da ćemo ga izabrati na tu dužnost, a nakon toga i usporedno s time radit ćemo u dogovoru sa onim političkim strankama koje su spremne na suradnju sa Hrvatskom demokratskom zajednicom na formiranju parlamentarne većine koja će imati najmanje 76 zastupnika kako bismo po treći put dobili mandat za vođenje hrvatske vlade.